Bi čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Mnogopoštovani oče provincijale, dragi oče župniče i ostala braćo svećenici i sva ostala braćo i sestre, dragi hodočasnici svetom Ivanu Krstitelju. Spomenutim riječima je drugi sveti Ivan, onaj koji je napisao 4. evanđelje, na sažet način opisao i predstavio dostojanstvo i poslanje Ivana Krstitelja. Ponajprije, Ivan je čovjek kojega je Bog izabrao i poslao, a upravo u tom Božjem izabranju njegovo je dostojanstvo. On je osoba toliko velikoga Božjeg povjerenja da između svih upravo njega Bog izabire za najčasniju proročku zadaću da bude neposredni preteča spasitelja svijeta. Iz Ivanova dostojanstva proizlazi njegovo poslanje, koje je jedno, ali na dva načina. On je bio izabran da najavi dolazak Gospodinov i pripravlja ljude, ali također i da ga identificira i ljudima javno pokaže. Ponajprije, bi čovjek poslan od Boga sa zadaćom u ljudskim savjestima i umovima pripraviti put, poravniti staze i ponore njihovih grešnih posrtanja, pozvati ih da isprave opasne krivine svojih životnih putovanja i tako ih, pojedince i narod, pripraviti za dolazak spasitelja svijeta. On se na tu časnu ulogu vrlo savjesno i dugo pripravljao, te ju je vjerno i posvema predano izvršavao. Najavljivao je da za njim dolazi spasitelj, kao što se, da citiramo na primjer, dogodilo u Betaniji s onu stranu Jordana, gdje je Ivan krstio i gdje je neposredno prije početka Isusova javnoga djelovanja kazao: među vama stoji koga vi ne poznate, onaj koji za mnom dolazi, komu ja nisam dostojan odriješiti remenje na obući. A kad je već bio na glasu kao velik proročki glas, na upit levita i svećenika tko je on, za sebe je skromno i samozatajno kazao: ja sam glas koji viče u pustinji, poravnite put Gospodnji, kako je rekao prorok Izaija. Draga braćo i sestre, osim što je najavljivao Gospodinov dolazak i ljude pripravljao za taj veliki događaj u povijesti spasenja, Ivan također dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. On, poslan biti svjedok Božji, ispunio je i taj dio svoga poslanja, samo jedan dan nakon rasprave s levitima i svećenicima, jer, kako čitamo u Ivanovu evanđelju, sutradan Ivan ugleda Isusa gdje dolazi k njemu pa reče: evo jaganjca Božjega koji odnosi grijeh svijeta. To je onaj o kojemu rekoh: za mnom dolazi čovjek koji je preda mnom, jer bijaše prije mene. Riječi evo jaganjca Božjega označavaju kraj i vrhunac Ivanova poslanja.
One predstavljaju sažetak cjelokupnog navještaja svih proroka i drugih glasnika Božjih i na najkraći mogući način objedinjuju sav kršćanski nauk o Isusu koji kao jaganjac Božji svojom žrtvom i ljubavlju odnosi grijeh svijeta i nudi spasenje svemu svijetu. Točno onako kako kaže značenje imena Ivan. Ovim događajem u Betaniji s onu stranu rijeke Jordana objavljeno je da je Bog milostiv, jer onima koji ga primiše, onima koji vjeruju u njegovo ime, podade moć da postanu djeca Božja. Draga braćo i sestre, osim osobne duhovnosti i osobnoga primjera, svaki svetac svojom duhovnošću i svojim primjerom ima odjek i na razini svakoga pojedinca i na razini svakoga društva. Kako u vrijeme kad živi taj svetac, tako do kraja svijeta. Stoga večeras samo nekoliko odjeka Ivanove duhovnosti i Ivanova primjera. Znademo da je Ivan Krstitelj svoju časnu ulogu svjedoka Božjega i zadaću osobnoga i javnoga morala svojim riječima i svojim ponašanjem svakodnevno tumačio i primjerom pokazivao, a pritom mu je duhovne bjegunce od moralnih zakona hrabro pozivao na pravi put. Zato je Ivan Krstitelj kao dosljedna i visoko moralna osoba zaista svima, bez obzira jesu li kršćani ili nisu, u svako vrijeme uzor za nasljedovanje i primjer koji ohrabruje. A budući da je takvim svojim naučavanjem i djelovanjem izazivao i bijes oni koji nisu bili poslušni glasu s nebesa, te je zbog toga podnio i mučeništvo za Božju stvar. Ivan Krstitelj je ohrabrenje i zagovornik svjedoka Božje istine, osobito u trenucima, okolnostima i vremenima koja nisu prijateljska. On im je i poticaj da ustraju i ostanu vjerni i budu svjedoci Božji. Dok se sjećamo Ivana Krstitelja, svjedoka Božjega, koji je sve svoje sposobnosti uložio i darovao za slavu Božju i obraćenje ljudi, i dok zahvaljujemo Božjoj providnosti što nam je za uzor i primjer darovala lik i nauk ovoga velikoga proroka, koji je bio progonjen i ubijen zbog svoga vjerskog uvjerenja. Mislimo također na braću i sestre svih rasa i religijskih uvjerenja, koji u naše vrijeme bilo gdje trpe zbog ispovjedanja vlastite vjere. I molimo da po zagovoru svetoga Ivana prestane svaki oblik nasilja nad slobodom ljudskih savjesti i uvjerenja i da se posvuda omogući sloboda vjere i njezina javnog ispovjedanja. Kao Isusovi učenici molimo za sve koji su izloženi progonima, jer su svi ljudi naša braća i sestre. Na poseban način molimo zagovor Ivana Krstitelja za kršćane koji trpe zbog svoje vjere, jer se razmjeri njihova progona u svijetu posljednjih godina stalno povećavaju. To proizlazi iz najnovijih službenih podataka. Naime, samo od 1. listopada 2021. do 30. rujna 2022. u svijetu je zbog vjere i samo zbog vjere ubijen najmanje 5621 kršćanin, a prema istim podacima
u preko 50 zemalja, više od 360 milijuna kršćana diljem svijeta trpi visoki intenzitet fizičkog progona i diskriminacije. Na drugim stranama, kao što su područja zapadne civilizacije, isti izvori upozoravaju na porast ograničavanja slobode mišljenja, savjesti i vjere bez fizičkog progona. Naime, u posljednje vrijeme se spram onih koji žele javno izražavati i živjeti svoju vjeru, kako se čita u tim istim objavljenim analizama, u tim zemljama iz nekadašnje klime takozvanog odgojenog progona prelazi u klimu zatiranja na nov način koji se prepoznaje u socijalnim pritiscima da se dovede do usklađivanja kršćanstva s nekim ideološkim usmjerenjima sadašnjih vremena. Uz to postoje i naše slabosti, nedosljednosti, grešne sklonosti i prakse koje iznutra doprinose slabljenju uvjerljivosti svjedoka Božjih i poslanja da se navješta Božja istina i njegova pravila za ljudski život. Za te slabosti molimo oprost Boga koji je milostiv i blagoslov da se vratimo na pravi put. I molimo također da vjera i vjernici koji su izloženi dugotrajnim psihološkim i socijalnim mučenjima, ponižavanju i izrugivanju na javni način, marginalizaciji kršćanskih vrednota, te pokušajima stvaranja vrijednosnog i pravnog sustava koji je protivan evanđelskim načelima, ustraju kao svjedoci Božji. Neki to, za razliku od crvenoga mučeništva koje je tako nazvano po boji krvi ubijenih svjedoka Božjih, nazivaju bijelo mučeništvo nove vrste svjedoka koji su u svojim okolnostima i po primjeru Ivana Krstitelja pozvani i poslani svjedočiti za svjetlo. I na kraju, poštovani i dragi štovatelji svetoga Ivana Krstitelja, neka dragi Bog po njegovu zagovoru usliša sve vaše plemenite nakane. Neka vas prati na putovima dobrote i prijateljstva. Neka nas sve blagoslovi obraćenjem koje je Ivan svjedočio, živio i propovjedao. I neka prestanu svi oblici fizičkih progona i ideoloških ograničavanja slobode vjere i njezina javnog ispovjedanja po Kristu Gospodinu našemu.